Porsche BiH pokrenuo je kampanju pod nazivom Original je lako prepoznati, a koja ima za cilj promociju originalnih dijelova i opreme za Volkswagen vozila. Gotovo 300.000 originalnih dijelova danas je u ponudi za vozila Volkswagen grupacije, a njihova prednost u odnosu na neoriginalne je višestruka. Prije svega originalni dijelovi nastaju uporedo sa razvojem vozila i iz tog razloga su optimalno usklađeni s njim. Njihov kvalitet i funkcionalnost ispunjava u cijeloj seriji najviše standarde. Prednost je to što svako poboljšanje vozila u seriji odmah donosi poboljšanje originalnih dijelova. Čak i usporedbi troškova originalni dijelovi imaju prednost, kada recimo obzir uzmemo nastale troškove tokom njihovog životnog vijeka trajanja, koji su znatno manji u odnosu na neoriginalne dijelove. Uz to, originalni dijelovi vozilima VW grupacije donose najviše standarde kvalitete, sigurnost i optimalnu usklađenost, uz povoljan odnos cijene i performansi. U ovlaštenim centrima Volkswagen grupacije u BiH mogu se pronaći tri vrste originalnih dijelova. Prvi su oni koji se proizvode u skladu sa specifikacijama razvoja vozila i zajedno sa samim automobilom. Drugu grupu čine originalni obnovljeni dijelovi, a radi se o ekološki recikliranoj seriji proizvedenih dijelova koji mogu biti i do 50% jeftinijih od originalnih. Treća vrsta su ekonomi dijelovi, a radi se za vozila starija od 5 godina. Ovi dijelovi su modifikovani i prilagođeni starosti vozila, što ih čini cjenovno veoma pristupačnim. S obzirom da je vozni park u BiH šarolika, starija vozila zauzimaju veliki postotak, Porsche BiH planira da u septembru ove godine pokrene akciju upravo za ova vozila, starija od 4 godine. O kojima se paketima zamjene originalnih dijelova radi, kupci će biti blagovremeno obaviješteni prije svega na web stranicama marki Volkswagen, Škoda, Audi i Seat. Uporedo sa kampanjom za originalne dijelove, Porsche BiH radi i kampanju za originalnu dodatnu opremu. Kao i originalni dijelovi, ona nastaje uporedo sa razvojem vozila kako bi na optimalan način mogla biti ugrađena u isto. Radi se o brojnim dodacima za vozila VW grupacije koja olakšavaju svakodnevnicu vozačima. Sva originalna oprema može se naručiti u nekom od ovlaštenih Volkswagen centara u BiH.